Ma amore, da so fare, io sto pera. Za duše naših pokojnih, Oče naš koji jesi na nebesima, sveti se ime tvoje, dođi kraljevstvo tvoje, budi volja tvoja, kako na nebu, tako i na zemlji. Kruh naš svagdašnji daj nam danas, i prosti nama naše, kako nije prošlo naše, i ne vedi nas naše, i upali nas za nas. Pokoj vječni, daruj njima, Gospodine, svijetno, počivali u miru. Duše njihove i duše svih vjernih mrtvih, po milosti Božjom počivale u miru. Amen.